Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Evo što donosimo u ovotjednom izdanju emisije Kartolina. U organizaciji Odsjeka za hrvatski jezik i književnost Filozofskog fakulteta u Splitu predstavljena je knjiga o jeziku u Kraljevini Dalmaciji autorice Tanje Breša-Nančić. Detalji slijede. Idemo do Sinja. Tema Mladi kuhari. Izvještava kolegica Dijana. Otok Korčula ima dva medicinsko-biokemijska laboratorija. Jedan u Domu zdravlja Korčula, a drugi u Domu zdravlja dr. Ante Franulović u Veloj Luci. Djelatnice uskoro odlaze u mirovinu. Ostanite s nama u sljedećim minutama. Nova knjiga na splitskoj znanstvenoj sceni, promovirana na Filozofskom fakultetu u Splitu. Knjiga nosi naslov O jeziku u Kraljevini Dalmaciji, autorice Tanje Breša-Nančić. Evo što kažu recenzenti. Radi se o jednom izvanredno vrijednom dijelu koje popunja jednu prazninu koja je do sada vladala, a to je praznina koja se odnosi na položaj, na strukturu, općenito na uporabu hrvatskog jezika u nekadašnjoj Austrijskoj kraljevini Dalmaciji. Dakle, Dalmaciji koja je bila sastavnim dijelom velike državne zajednice Habsburške monarhije u 1867. godine Austro-Ugarske monarhije. Mi smo imali studije vrijedne o sudstvu, o upravi, općenito o namjesnicima, imamo novije studije također novijeg datuma o vojsci, to je vojnoj komponenti Kraljevine Dalmacije. Sada imamo i potpuno novu, izvanredno svježu, sintetski izvrsno izgrađenu knjigu o jeziku, o hrvatskom jeziku Kraljevine Dalmacije. Jezik Kraljevine Dalmacije je odnosno jako bitan, ali nam je jako bitno spomenuti da je Kraljevina Dalmacije, jezik u Kraljevini Dalmacije dugo godina bio na margini. Zapravo ovo razdoblje druge polovice 19. stoljeća i početak 20. stoljeća, to je jako bitno razdoblje povijesti hrvatskog jezika. Jer je to razdoblje kada se izmjenjuju različite jezične koncepcije, kada se javlja cijeli splet nekakvih političkih okolnosti. I naravno da je Kraljevina Dalmacija u takvoj jednoj situaciji bila na margini, bez obzira na nekakva strujanje, pravce koji su je bilježili, Kraljevina Dalmacija tek kasnije nekako dovela na toj važnosti, kao što smo večeras čuli, i znači taj nekakav politički smjer i politička borba išla je u korist da se i taj hrvatski jezik naš dobije onakav kakav nam je danas. Knjiga o jeziku u Kraljevini Dalmaciji rezultat je velikog truda, zalaganja i odricanja. Ovo je plod jednog zaista dugogodišnjeg rada. Znači, bilo kakvo ozbiljnije znanstveno istraživanje uključuje godine i godine rada i ovako ovo je na kruna, onaj vrhunac u biti zašto radite. Dakle, jako mi je važno, što je recimo profesorica Stolac, koja je recenzentica knjige, i profesorica Tomelić-Čurlin, što su one imale pozitivnu reakciju i nekako mi dale su mi nekako taj vjetar u leđa da ipak vrijedi to čime se bavi i da ipak trebam nastaviti s tim jednim radom. Tako da, eto, zaista mi je drago što sam njih imala nekako u toj pozadini da mi daju vjetar u leđa. Eto, uz sve fakultetske obveze nekako nameće se i to da proizvedete određenu znanstveni doprinos i ja se iskreno nadam da će ova knjiga pronaći nekakav put. Ona nije široko pojasna, što bismo rekli. Dakle, ona neće možda se svidjeti širim masama, međutim ona je znanstvenog karaktera, ona opisuje jedan jezik koji je zaboravljen, jedan jezik koji je ostao zabilježen samo u nekakvim službenim dokumentima kojega niko neće istraživati, a koji u biti vrijedi, znate, jer Dalmacija je nekako lokalno ostala u pozadini. Profesorica Breša-Nančić približila nam je specifičnost jezika u Kraljevini Dalmaciji. U principu jezik Kraljevine Dalmacije u onom periodu koji sam proučavala, dakle od 1867. dakle polovica 19. stoljeća pa sve do početka Prvog svjetskog rata, pokazuje jedne logične putove standardizacije. Dakle, vi od jednog kaosa jezičnoga dolazite do jednog koherentnog sustava. Ova promocija ne bi bila moguća bez mog mentora, akademika Marka Samardžije. Boljeg mentora nisam mogla poželjeti, istaknula je autorica. Svako vrijedno djelo, rad, ne prolazi bez podrške najbližih. Podržavali su to, davali mi potporu moj suprug i moja kći, dakle oni su svi tu kao nekakva zaštitna mreža za mene. U sklopu projekta Ja to mogu u Sinjskoj srednjoj strukovnoj školi Bana Josipa Jelačića u tijeku je radionica Mala škola kuharstva za osobe s invaliditetom. Cilj projekta je unapređenjem i stjecanjem stručnih znanja osoba s invaliditetom, poboljšanjem te promocijom pristupa tržištu rada, povećati zapošljivost
ranjivih skupina u sektoru turizma i ugostiteljstva. Radionica koja je započela u Sinju 30. studenog završava se ovog tjedna. Sudjelovali su štićenici Centra za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači, Split, Dnevni centar Firure, Podružnica Sinj i Stambena zajednica. Voditeljica radionice Mala škola kuharstva je profesorica Marija Šimunović, koja je istaknula: jako sam zahvalna na prilici da sudjelujem u ovoj hvale vrijednoj radionici. Naša škola je bila domaćin. Vrijednost ovog projekta je velika, prije svega zbog okolnosti i sudionika radionice. Sretni smo što imamo uvjete da provedemo ovu školu kuharstva. Radionice u ukupnom fondu od 40 sati su organizirane svake srijede i četvrtka. Sudionici radionica su pripremali, sjeckali, rezali, gulili, čistili, izrađivali, miješali, miksali, valjali tijesto, te servirali pripremljena jela koju su na kraju s užitkom i konzumirali. Nakon procesa pripreme hrane sudjelovali su u pospremanju kuhinje i restorana, a reakcije sudionika su pozitivne. Razvila se jako dobra atmosfera, svi su bili aktivni te su pomagali jedni drugima. Najviše ih je oduševilo to što su vidjeli i konzumirali svojih ruku djelo. Bili su oduševljeni okusima hrane koju su sami pripravljali uz pomoć voditeljice Marije. Također sudionice su se složili kako bi ovakvih radionica trebalo biti više. Jasenka Pleadin-Rajić, rehabilitatorica u Sinjskom odjelu Centra Juraj Bonači, čijih je 9 štićenika sudjelovalo u radionicama, ima samo riječi hvale za ovaj projekat. Ovaj projekat je pun pogodak, zaista jedan lijep, vrlo uspješan, okupljajući projekat. Uz to što su nešto naučili, jako su se lijepo i družili, razvili su nove kontakte, naučili nova jela i vidjeli su kako kuhanje može biti i zabavno. Donedavno je građanima najveći problem bio u činjenici što laboratorij ne radi u poslijepodnevnim satima i vikendom, no sada su teškoće postale još veće. Voditeljice naime uskoro idu u mirovinu i pitanje je tko će ih zamijeniti i hoće li se laboratoriji zatvoriti. Za voditeljski status potrebno je završiti studij na Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu u Zagrebu. Godišnje se za taj smjer odluči između 10 i 20 kandidata. Pa trenutno u Hrvatskoj imamo nešto više od 500 medicinskih biokemičara, uglavnom starijih od 55 godina. Dvije specijalistice vode medicinsko-biokemijski laboratorij u Korčuli, Jasminka Violić i Marina Nadilo, i obje se u ožujku sljedeće godine spremaju u mirovinu. Osim odlaska u mirovinu i mogućeg zatvaranja laboratorija, problema je mnogo. A neko od njih otkriva i voditeljica. Kako se doznaje, Zakonom o zdravstvenoj zaštiti točno je definirano koje pretrage i u kojem opsegu laboratorij provodi. Za pretrage koje ne mogu napraviti, uzorke šalju u specijalističke i kliničke laboratorije, imaju posebne hladnjake u kojima se uzorci čuvaju, a onda se šalju kurirskom dostavom. Zvuči banalno, no na taj način otočni pacijenti imaju više od 90% pretraga dostupnih ispred kućnih vrata. Problem su poslijepodnevni sati te vikendi i blagdani kada laboratorij ne radi, no za te se situacije pobrinula Liga protiv raka Korčula Pelješac Lastovo Mljet, koja je 2019. godine donacijama kupila hematološki CRP aparat koji brzom i pouzdanom analizom u roku od 4 minute izbacuje nalaze prateći i upalna stanja kod djece, a po potrebi i kod odraslih, što za otočane u pravilu čini razliku između ostanka kod kuće i odlaska do najbliže bolnice, i to one dubrovačke. Samo za dom zdravlja mjesečno se izdvaja i do 10.000 kuna, plaća se loživo ulje, iako niti jedan radijator u laboratoriju nije povezan na sustav. Troškovi struje porasli sa 800 kuna mjesečno na 15.000. Mjesečno od HZZO-a dobijemo svega 65.000 kuna glavarine, iako napravimo više od predviđenih pretraga, a imamo samo 5 zaposlenih, tvrdi voditeljica. Zbog svega navedenoga jedva čekaju otići u mirovinu. Mladih kadrova nema na vidiku, a dom zdravlja nema načina da pošalju nekoga na specijalizaciju.
Velolučki laboratorij ima voditeljicu koja je po godinama i starija, doslovno može u mirovinu istoga dana. Trenutno je rad laboratorija doveden u pitanje, a dom zdravlja koji ga nema može staviti ključ u bravu. Kad voditeljice pođu u mirovinu, preuzet će ga dom zdravlja i to buduća inženjerka biokemije Lada Surjan koja trenutno radi u Šibeniku preuzima korčulanski laboratorij. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju Kartoline. Budite s nama opet za tjedan dana, do tada lijep pozdrav!